Svake godine Reporteri bez granica ispituju stanje slobode medija u 180 zemalja svijeta i sastavljaju svjetsku rang listu medijskih sloboda. Prema izvješću za prošlu godinu Hrvatska je zauzela 58. mjesto, što je napredak za 7 mjesta u odnosu na 2013. godinu. Mislim da je to relativno, da je to objektivna pozicija Hrvatske. Znači, one su Reporteri bez granica koji inače to čini se najobjektivnije ocjenjuju u cijelom svijetu, imali su 180 zemalja, ocjene za svaku zemlju. Hrvatska je znači na kraju ove prve trećine po novinarskim i medijskim slobodama. Ujedno je to i najbolji rezultat od 2008. godine. Prvo mjesto već petu godinu zaredom pripalo je Finskoj. Slijedaju Danska, Norveška, Švedska i Nizozemska. Na dnu ljestvice su Kina, Sirija, Turkmenistan, Sjeverna Koreja i Eritreja. Prilika je ovo za ukazati na brojne probleme s kojima se novinari svakodnevno susreću. Glavni sada problem pogoršani uvjeti rada novinara. To ono što kažemo prekarni radni status novinara, sve manje ljudi u radnom odnosu, otpuštaju se mnogi, puno je nezaposlenih novinara. Prilično teška situacija novinara u tiskanim medijima. Jednako tako ekonomski i politički pritisci na novinare te koncentrirano i netransparentno medijsko vlasništvo. S druge strane vidljivi su i pozitivni pomaci. Nema puno ili nema skoro uopće fizičkih napada i prijetnje manje nego što je znalo biti prije nekoliko godina. I te se prijetnje oštrije kažnjavaju sudski. Bilo je nekoliko presuda za prijetnje novinarima, dakle počelo se kažnjavati. Novinare čeka još puno borbe za slobodu govora i medija, no smanjenje nasilja te kažnjavanje svih koji krše jednu od osnovnih ljudskih sloboda znak su da dugogodišnja borba ipak nije ostala nezapažena.